Što se dogodilo? Ovo mora da je vještica. Kad bi barem ona mogla natjerati majku da počne drugačije razmišljati. Uzdahnula je Merida. Mislila je da će joj vještica pomoći. Što mislite, hoće li joj pomoći? Bila je u pravu. Stara vještica je prvo Meridi pokazala prsten koji je dobila od princa kojemu je podarila čarobnu snagu 10 muškaraca. Nakon toga je počela sa svojim vrađbinama. Zakuhala i zamiješala različite sastojke u svom čarobnom kotlu i na koncu izvadila maleni kolač koji je dala Meridi. Nakon toga sve osim kolača je nestalo, a Merida se ponovno našla sama u kamenom prstenu. Više nije bilo nikakva traga ni vještici, niti njezinoj kolebi. Ostali su samo Merida i njezin konj Angus. Znate li vi što se dogodilo? Kad se vratila u dvorac, Merida je dala majci kolač i gledala kako ga kuša. Gledala ju je, očekujući što će se dogoditi. Njih su dvije trebale sići u veliku dvoranu da se nađu s proscima. No Elinor se odjednom osjetila vrlo slabom, tako da je odlučila povući se u svoje odaje i prileći. Znači li to, djeco, da je čarolija uspjela? Merida, kad je ugledala majku, jednostavno je pala od čuđenja, od užasa, jer se ispod pokrivača odjednom pojavila velika dlakava zvijer. Njezina se majka pretvorila u zastrašujućeg medvjeda koji je strašno rikao. Merida je tada shvatila da ju je vještica prevarila. Čim je kralj Fergus čuo medvjeđu riku, dohvatio je mač i okupio vitezove. Otkad je u borbi svladao strašnog medvjeda Mordua, odlazio je u lov za svakim medvjedom kojeg je opazio. A sada se takva zvijer pojavila usred njegova dvorca. Merida je shvatila da majka i ona moraju odmah pobjeći. Brzo je pozvala svoja 3 mala brata da joj pomognu. Bistre su trojke privukle očevu pažnju, napravivši sjenu u obliku medvjeda na jednom od zidova dvorca. Za to vrijeme Merida je povela Elinor do izlaza kroz kuhinjska vrata. Princeza je povela majku u šumu da pronađe kolibune vještice. Htjela je da starica riješi strašnu čaroliju koju je napravila nad njezinom majkom. Kad su stigle do kolibe, vještici nije bilo ni traga ni glasa. Pronašli su samo poruku upućenu Meridi koja je glasila: promijeniti sudbu možeš, za to mišli ponos. Bez njega ćeš popraviti narušen odnos. Čim je djevojka pročitala te neobične riječi, tamni se oblak nadvio nad njom. Kad se razbistrilo, koliba se pretvorila u ruševine i više nije bilo ničega što je Elinor moglo vratiti u njezino ljudsko obličje. Tako su njih dvije nastavile lutati. Uhvatile su ribu u planinskom potoku i spekli je na vatri. A Merida pomisli kako joj dugo nije bilo tako lijepo u majčinom društvu. Međutim, tada su odjednom Elinorine oči postale drukčije. Njezin je pogled postao hladan i zao, kao u divlje zvijeri. Merida zavrišti od straha i tada majčine oči ponovno poprime toplinu i dobrotu.
Djevojka se tada uplašila da će njezina majka sasvim izgubiti svoju ljudsku dušu. Onda su se iznenada ponovno pojavila ona treperava svjetla. Djevojka i njezina majka požurile su za svjetlima i ubrzo dospjele do starih kamenitih vrata duboko u šumi. Na vratima je stajao isti simbol koji je bio otisnut i na prstenu stare vještice. Kad su prošle kroz vrata, majka i kći ugledale su razrušen dvorac. Merida je ugledala kamenu ploču na kojoj su bili uklesani likovi četvorice malih prinčeva. Lik jednog od njih bio je odlomljen od ostalih. Razdvojeni su, baš poput mame i mene, prošaptala je Merida. Tada je sve postalo jasnije. Bio je to razrušeni dom onog princa koji je zloj vještici dao svoj prsten. A princ je bio baš onaj o kojem je kraljica Elinor pričala svojoj kćeri. Bio je to mladić koji je uništio svoje kraljevstvo kad se udaljio od svoje obitelji. U tom je trenutku Merida začula strašnu riku i ugledala golemog, ljutitog medvjeda koji se pojavio iz ruševina. Sada je sve postalo jasno. Bio je to Mortu, zvijer koja je umalo svladala njezina oca. O Bože, što je napravila! Princa je u zvijer pretvorila zla vještica, a zvijer se vratila da nastavi sa svojim zlodjelima. Sada je njezina majka i ona u opasnosti zbog nje. Elinor je brzo dohvatila kćer i stavila je sebi na leđa. Zajedno su odjurile do svog dvorca, a djevojka je znala šta sada treba učiniti. Morala se pomiriti s vođama kneževina i što prije popraviti tapiseriju. Bio je to jedini način da spasi svoju majku i cijelu svoju obitelj. A u dvorcu je bio urnebes. Kraljevina je nekako uspjela smiriti srdite knezove vodeći u ime svoje majke, koju su svi oni veoma cijenili. Nakon toga je pobjegla i uspjela se domoći majčinih odaja, kako bi popravila razderanu tapiseriju. Tada su iznenada ona i njezina majka naletile na kralja Fergusa, a kralj je, ugledavši golemog medvjeda u svom dvorcu, izvadio mač i krenio u napad. Majko, bježi, viknu Merida, a Elinor je nestala. Kralj je tada zaključao svoju kćer u sobu kako bi bila na sigurnom. Dao ključ dadilji i onda skupio vitezove da krenu za medvjedom. Merida je bila očajna. Nije znala što da napravi. A onda je ugledala 3 mala medvjedića kako je promatraju. To su bila njezina braća, koji nisu mogli odonijeti iskušenju i pojeli se ostatke čarobnog kolača. Požurite, dohvatite ključeve, viknula je. Medvjedići nisu oklijevali. Toliko su se preplašili dadinju da je ispustila ključeve i Merida je bila ponovno slobodna. Djevojka je znala da nema mnogo vremena. Dohvatila je tapiseriju koju je već počela popravljati. Skočila je na svog konja Angusa i zajedno sa svoja 3 brata odjurila spasiti majku. Dok su jahali kroz šumu, Merida je šivala rasporenu tapiseriju, dok su blizanci pridržavali uzde. Ponovno su se pojavila treperava svjetla i Merida je znala da će je odvesti do njezine majke. Morali su požuriti jer su kraljevski psi već nanjušili miris i družina kralja Fergusa bila je posve blizu kraljici Elinor. Uhvatili su je u kamenom prstenu. Medvjedica je ubrzo bila svladana i vezana.